vrlo jasno, dakle, s dijelovima HDZ-a koji nisu korumpirani, koji su na ovoj hrvatskoj suverenističkoj liniji, možemo sa konjokradicama, sa globalistima, apsolutno nipošto, jer onda bi bili na Markovom trgu s ljevicom. Problem HDZ-a će se riješiti ga HDZ-ovci na najbolji način, kao neko koji ima uvid u unutarnje stvari. Vrlo dobro znam da HDZ ima nepogrešiv instinkt za obračun sa svojim liderima kad za to dođe trenutak, a kažem vam, ovo više nije sadašnjost, ovo je već prošlost. Igre prijestolja su počele i pripreme za post-Plenkovićevsko doba su krenile i to ja mislim da svakom jasno ko prati politiku, malo pogledajte tko dominira na naslovnicama kad se komunicira ispred HDZ-a, bit će vam sve jasno. Znači, za ime Andreja Plenkovića se apsolutno ne želim vezati, niti osobno, ni kao Domovinski pokret. Ali, kako sam uvijek naglašavao da Domovinski pokret ima u fokusu promjenu u Hrvatskoj, krenio sam sa dvije točke koje su nam izuzetno u ovom svjetonazorskom pitanju bitne. Dakle, ukoliko ćemo deratificirati Istanbulsku konvenciju i zaustaviti ilegalne migrante, to su samo jedna od, samo dva cilja o kojima pričamo. Rekao sam da i ostajem pri onoj našoj staroj tezi, svi osim Možemo i SDSS-a su nam prihvatljivi.